Karitas Splitsko-Makarske nadbiskupije organizirao je 7. travnja u dvorani nadbiskupskog sjemeništa u Splitu okrugli stol Unapređenje socijalnih usluga u radu s mladima s problemima u ponašanju u sklopu novoga Karitasovog projekta UPS – Unapređenje, podrška, savjetovanje. Karitas Splitsko-Makarske nadbiskupije nositelj europskog projekta UPS – Unapređenje, podrška, savjetovanje financiranog iz Europskog socijalnog fonda i Ministarstva rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike. To je novi projekt Karitasa koji je kao i uvijek nastao iz jedne realne praktične potrebe. Naime, u Karitas Splitsko-Makarske nadbiskupije već dugi niz godina dolaze djeca s problemima u ponašanju. Ono što smo uspjeli vidjeti u radu s njima i u praksi na terenu i u radu s njihovim obiteljima, da je nedostatan kadar, nedostatni prostorni kapaciteti, nedostatni resursi, kvalitetni i socijalni programi koji bi mogli omogućiti da se ta djeca adekvatno i na vrijeme nekako, neću reći dovedu na pravi put, ali da jednostavno im omogućimo novu priliku da isprave onaj ups, jel, onu jednu nezgodu možda koja im se u nekom trenutku života dogodila, a nisu s njom planirali. I evo kažem, projekt kao takav kojemu je ciljana skupina upravo mladi s problemima u ponašanju želi doprinijeti upravo da se sustav unaprijedi, da se unaprijede socijalne usluge, stručnjaci, jer kroz projekt ćemo educirati 30 stručnjaka, uključeno je 15 volontera koji isto tako biti educirani o načinu rada sa tom ciljavnom skupinom. Cilj je zapravo pomoći tim mladima s problemima u ponašanju, pomoći njihovim obiteljima, jednostavno da zajedničkim snagama svi nekako pomognemo djeci da iziđu na pravi put. Vrijednost projekta je 1.833.655.000 kuna, tako da su to zbilja novci uz pomoć koji zbilja možemo napraviti promjenu unutar sustava, to jest novci koji nam omogućuju da napravimo dodatne iskorake, jel, koje možda inače u svakodnevnom radu ne bi mogli. O temi mobilni tim jednake prilike za sve govorile su Ružica Nenadić-Lisica i Danica Žižić. Mi smo zapravo u sklopu ovoga projekta UPS, Unapređenje, podrška i savjetovanje, zapravo potaknuti tim pojmom savjetovanja, odlučili oformiti mobilni tim. Mobilni tim zapravo je širok pojam, ali onako plastično to je nekakva služba koja djeluje sa različitim stručnim, educiranim osobama, različitih profila i određenih pogleda na svoju struku koji pomažu korisnicima, u ovom našem slučaju maloljetnicima s problemima u ponašanju i njihovim obiteljima. To je važno naglasiti jer bismo radili uz taj projekt, radimo program koji će biti zadužen i za maloljetnike s problemima u ponašanju i ovaj koji će biti za obitelji, pa ćemo to sve nekako spojiti u jedno. Također razvila se ta ideja jer zapravo to savjetovanje nekako što god radimo u gradu, postoji mogućnost da je nedostupno maloljetnicima koji su sa šireg splitskog područja. Ovdje je naglasak na općinu Split zbog svoje raširkanosti i svog teritorijalnog područja, tako da bi taj mobilni tim kada se oformi osigurao dostupnost svojim korisnicima da se ide na način da se ide po njih do njihovih domova i dovodi se u prostorije gdje bi se obavljalo savjetovanje, odnosno stručno pripremljene i opremljene prostorije. Taj mobilni tim sačinjavat će stručni kadar, odnosno osobe koje budu educirane, također u sklopu ovoga projekta. Prema podacima Centra za socijalnu skrb Split, u jednoj godini dana prođe oko 570 maloljetnika s problemima u ponašanju, a to je samo u dobi od 14 do 18 godina. Dok se ta brojka penje na još toliko, za onu dobu od 0 do 14 i od 14 do 21 godine. Dakle, to je velika brojka za grad Split i ima još ustanova ili udruga koje se bave ovim pitanjem, ali nažalost ima posla za svih. Šta nas je ponukalo na ovaj projekt kao nekakav izazov je taj da smo u biti iz proučavanja podataka sa terena iz Centara za socijalnu skrb saznali da se radi dosta sa maloljetnicima, dok je rad sa obiteljima nekako stavljen sa strane. To je razumljivo zbog toga što inače i u teoriji se nekako do sada smatralo da je problem u ponašanju maloljetnika zapravo njihov problem, a obitelj je ostavljena sa strane ili po strani. Međutim, u
u skorije vrijeme sve više se ide za tim da se obuhvati cjelokupna socijalno okruženje maloljetnika uže i šire, znači od obitelji preko škole i vršnjaka i tako dalje. Mi smo se u našem projektu nekako bazirali na maloljetnika i na njegovu obitelj, jer smatramo da, i pokazala su istraživanja, da je to jedan od najučinkovitijih metoda rada sa maloljetnicima koji imaju probleme u ponašanju. A što najviše utječe na takav vid ponašanja mladih i kako najuspješnije se rješava? Evo, gdje nailazite na plodno tlo? Taj problem zapravo je postojao uvijek i on će biti uvijek, jer je adolescencija ili to razdoblje samo po sebi turbulentno, jer je tu dolazi do prelaska iz jedne faze životne u jednu drugu fazu i tu dolazi do nesnalaženja maloljetnika i obitelji samih, jer je to jedan novi stupanj odnosa koji se mora u obiteljima stvoriti. Ja mislim da razlika upravo između ovih maloljetnika u projektu More i ovih UPS je upravo u tome što ovi maloljetnici s problemima u ponašanju nisu počinili nikako niti kazneno niti prekršajno djelo, nego djeca se nalaze na nekakvim raskrižima u smislu da imaju poteškoće prihvaćanja svog sazrijevanja i mnogo puta se i roditelji tu ne snalaze, pa evo tu bi mi trebali biti nekakva mala oaza koja će im pomoći da se to snađu. Što nam govore recentna hrvatska istraživanja o problemima u ponašanju, predočio je doktor znanosti Toni Maglica, a o obiteljskom okruženju kao riziku i zaštiti za probleme u ponašanju djece i mladih govorila je profesorica doktorica Maja Ljubetić. Igor Longo, profesor psihologije i realitetni psihoterapeut u Splitu, govorio je o izvan institucionalnim oblicima rada vršnjačke pomoći. Time sam se ja počeo baviti još 1989. i iz tog vremena su iznikle neke udruge, najznačajnija udruga koja je najbliža onome o čemu ja sam želio posveti svoje vrijeme i što sam želio napraviti, udruga Most, koja zaista ima veliki spektar aktivnosti za mlade. Tema koju želim danas naglasiti je da ta vršnjačka pomoć nije iskorištena do kraja u svim njenim oblicima, modalitetima, jer mladi, kompetentni ljudi mogu puno više pružiti drugim mladim ljudima koji su u nekakvoj trenutačnoj situaciji da im treba neka vrsta pomoći. Jer ovo o čemu danas želim govoriti je da se jedan specifičan vid, jedan poseban vid vršnjačke pomoći, a to je vršnjačko savjetovanje. Vršnjačko savjetovanje koje je faktički najsloženiji oblik vršnjačke pomoći, jer imate cijeli spektar načina kako jedna mlada osoba može pomoći drugoj. Ova zahtjeva, dakle vršnjačko savjetovanje zahtjeva čitav niz različitih vještina, osobina. Iako recimo Caritas odluči se posvetiti ovom prijedlogu, prijedlogu ovog projekta, da se angažiraju studenti različitih splitskih fakulteta, koji su dakle mladi, koji su odgovorni, koji su punoljetni, uz edukaciju, uz mentorstvo, uz dakle superviziju, mogu vrlo kompetentno, kvalitetno pomagati mladima da nauče neke vještine, da dobiju neka znanja, da se u svijetu snalaze lakše. A to se posebno odnosi na kategoriju mladih koji su dakle bilo u situaciji rizika, socijalnog rizika, dakle iz nekakvih rizičnih, marginalnih, recimo obitelji, gdje se može preventivno raditi. Upozorio je na činjenicu da roditelji zbog velikih obveza i kad su fizički s djecom,
možemo kazati, nisu emocionalno dostupni. Teško je kriviti bilo koje subjekte, bilo mlade, bilo odrasle, jer ni odraslima nije zapravo, nije im jednostavno. Vremena su teška na različite načine. Roditelji koji ne osvijeste da se gube te niti, da nemaju vremena, nemaju vremena za dijete, a djetetu vi ne možete objasniti i da ono to prihvati, znaš, ja radim da bismo imali, tako da dijete treba roditelja. Ne mora ga naravno imati 24 sata, ne mora biti zalijepljen roditelj za dijete, ali u svakom slučaju roditeljima treba staviti bubu u glavu, da se zapravo svakog dana pitaju jesam li danas bio sa svojim djetetom, zapravo bio, je li? Ili sam dok sam u navodnike bio radio još nešto tamo pa smo bili skupa u istom prostoru, ali među nama se zapravo događalo nije ništa. Ja na svom poslu, ti na svom poslu, dakle ta interakcija je nešto što treba zapravo naglašavati, je li? Jer gdje će dijete crpst svoju životnu energiju, svoj vitalitet? Iz jednog dobrog odnosa sa svojim roditeljem, je li? Najgora je varijanta da ni jedan ni drugi roditelj nemaju dovoljno vremena, mogućnosti i tako dalje. Najgore varijanta, je li? I onda naravno dijete, kako ima potrebu za komunikacijom, za bliskošću i tako dalje, se može prikačiti bilo gdje. Jer još ako se prikači negdje gdje nije socijalno baš prihvatljivo i poželjno, čuj, dijete može, što bi rekli po domaću, može zglajzati. Jeli? Da nam djeca ne bi zglajzala, kako kaže profesor Longo, važno je obrazovanje, informiranje, podupiranje, ohrabrivanje, podržavanje i pomaganje.